Njihov je posao 24 sata na dan, a borba s virusom traži potpunu predanost, žrtvu, koncentraciju i odricanja. I tako se u Brodskoj bolnici radi već 9 mjeseci. Za sada dobro funkcioniramo, uvijek smo, čini mi se, jedan korak malo ispred ostalih, zahvaljujući našem menadžmentu bolnice koji uvijek prepozna stanje u pravo vrijeme i na pravo mjesto. Brodskoj bolnici zadnjih mjeseci zbog COVID krize stižu brojne donacije, od onih milijunskih poput respiratora i high flow uređaja, pa sve do manjih donacija udruga, tvrtki i pojedinaca. Ljudi nas često puta u ovim teškim vremenima prepoznaju da bi nam mogli pružiti i oni svoju pomoć, koja je hvale vrijedna i uvijek nam dobro dođe, bez obzira na vrijednost donacije. Jedna takva stigla je danas u bolnicu iz Trnjana, i to od obitelji Velikanović, koja se već dugi niz godina bavi voćarstvom. Dovezli smo negdje oko cirka 300 kg jabuka, jedno 5-6 sorti, tako da imamo od onih najslađih pa do onih kiseli koje su za dijabetičare, i 100 litara smo im prirodnog 100%-nog soka od jabuke. A donacija je čisti znak zahvalnosti svima u bolnici koji danonoćno brinu za pacijente. Sjeo sam sa svojom obitelji i smo doneli odluku da idemo jednostavno pomoć nekako koliko možemo da doniramo te naše proizvode koje mi proizvodimo u odjelu COVID-a, gdje su ljudi u skafanderima, pod maskama, pod vizirima, što kažu 24 sata i više, i nekad i po dvije smjene odrade, i kažem tako da im taj nekako s ovim našim proizvodima malo uljepšavamo ove božićne blagdane. Ova hvale vrijedna donacija od njih je od naše strane prepoznata kao donacija dobrote i humanosti u ovim trenucima, i mi im želimo da im se sva njihova dobrota i humanost koju su ovom donacijom pokazali prema općoj bolnici dr. Josip Benčević vrati kroz njihove dobre poslovne rezultate. Mio je i sam iskusio koliko je važna skrb za pacijente u Brodskoj bolnici, jer se s koronavirusom borila i izborila njegova 90-godišnja majka. To je nek prebolila i sad je to oporavilo se, simptoma nema više nikakve, vratila se u onu normalu svoju kako je bila i prije. Možda je tajna u jabukama. Može biti, o COVID-u ne bih htio pričati, to je no. Ali od kako se bavimo od 96. godine sa proizvodnjom jabuka, u našoj kući niko još nije imao gripu. Obitelji Velikanović donacije nisu strane. Često su donatori ustanova, sudjeluju u raznim akcijama, a nakon Brodske bolnice početkom idućeg tjedna s novom pošiljkom jabuka putuju u Zagreb, gdje će ih donirati obiteljima stradalima u potresu. Što se bolnice tiče, na vrijednost donacije, kaže, ne gledaju. Posljednjih mjeseci tako su znale biti različite, od onih simboličnih, kreativnih, do onih manje vrijednosti, ali koje pacijentima i osoblju puno znače. Kad to sve potrošite, sve javite se opet. Evo, hvala.